na ovom bilbordu o izvođenju radova da su posmatrači u ovim poslovima vlada Crne Gore, firma Unipro Metali i opština Nikšić. Znači, zaista, evo, kao što vidite, danas je već prošlo 10 dana od kad smo imali procesno okupljanje, iznijeli zahtjeve prema državnim institucijama, prevashodno prema vladi Crne Gore, da izađu u susret zahtjevima mještana župe Nikšićke i da konačno jednom za vas da skinemo teret sa naših leđa, odnosno jednom za vas da država Crna Gora da se okrene u ovo mjesto na adekvatan način, jer evo dok smo sad ovdje hiljade eura rude prolazi ovim putem, a kao što vidite i sami u kakvom je stanju ova saobraćajnica koja je jedini izlaz u svijet za 4000 mještana župe Nikšićke. Današnje okupljanje je ironije, današnje okupljanje sarkazam prema svemu ovome, prema odnosu prema mjesnoj zajednici župa Nikšićka, imajući u vidu sve ove decenije unazad i odlazak iz župe Nikšićke preko 40 miliona tona rude boksita, kada bi to sad preračunali, to su sigurno milijarde eura je otišlo iz našeg mjesta, a kao što sami vidite, kakva je glavna saobraćajnica, da ne pričam o drugim infrastrukturnim problemima koje ima naša mjesna zajednica župa Nikšićka. Danas smo na klizištu koje je već godinama tu u takvom stanju kakvom je i svakodnevno prijeti po živote naših mještana i što je veća ironija, ni ovo klizište i koliko smo imali mi mjeru, ni ovo klizište nije ušlo u rekonstrukciju tih 6 km i 69 metara puta, nego smo išli nekom da izađemo u susret svakome i da ovi poslovi prema župi idu nekom normalnom dinamikom, ne opterećujući nikoga u lancu odlučivanja. Međutim, kao što vidimo, nema sluha i očigledno da mi mještani moramo krenuti nekim radikalizovanim mjerama, a ta prva mjera je 7. april, kada ćemo svi na ulicu, na ovu džadu, ovakvu kakva je, i svi ćemo 7. aprila izaći i blokirati kompletan teretni saobraćaj koji kroz župu Nikšićku, jer izgleda jedino na takav način možemo skrenuti na pažnju na probleme koje izlažemo i koje kandidujemo prema državnim institucijama, a za koje izgleda nemamo sluha. Na ono pismo koje ste uputili vladi Crne Gore, niko vam nije odgovorio. Šta vam je na posljednjem sastanku rekao potpredsjednik Perović vezano za to, a šta za put? Što se tiče naših zahtjeva, niko se nije oglasio lišem ministarstva sporta sa kojim smo imali korektan razgovor i sa kojim će ići neka korektna priča u cilju rješavanja dva od devet zahtjeva koje smo iznijeli na prethodnom protestu. Imali smo kratak razgovor sa potpredsjednikom Perovićem, razgovor koji je bio jasan da opština nema sredstava bez za ta 2 km i ono što mogu ja lično da kažem, da potpuno imajući u vidu u kakvoj je situaciji opština Nikšićka i razumljivo, ali nama je osnovni problem i nama je centar onome kome se obraćamo je vlada Crne Gore. Jer država, ako ne vidi da treba da uloži u mjesto koje, kako se oni hvale, je prvo mjesto, odnosno firme koje izvoze sa teritorije mjesne zajednice župa Nikšićka, su na prvom mjestu po izvozu. Znači, ako država i državne institucije ne vide da treba ovo mjesto uložiti, onda očigledno nismo na istim talasnim dužinama. I očigledno da ne mislimo dobro ruralnim područjima. Evo, uporna je priča da se razvije ruralna područja. Ovo je ruralno područje. Ovo je ruralno područje kojem u Crnoj Gori koje ima pred 4000 stanovnika i treba li ovako da razvijamo ruralno područje? Ako je ovo priča o razvoju ruralnih područja, onda očigledno neko nema dobre namjere prema mjesnoj zajednici župa Nikšića. Danas ćemo usaditi ovdje jednu šljivu. Što ćemo usaditi šljivu? Očigledno kakvo je stanje puta. U vrlo bliskom periodu mi ćemo zaboraviti na auto i morat ćemo kupiti konje. Pa kad naiđemo, ta šljiva će vjerovatno dati svoj plod, pa dotremo usta, kad naiđemo s konjima i krenemo.